Put bicikla je počeo još od malih nogu. Naučio bicikl voziti sa neke 2,5, nepune 3 godine, koliko kažu roditelji. Nakon toga, normalno, dječačka ljubav u ta vremena dok je bicikl bio važniji od videoigrica i mobitela kojih nije bilo. Nekako smo svi bili na biciklima i 1, 2, 3 put me odveo u natjecateljske vode gdje sam odradio karijeru dugu preko skoro 20 godina aktivnog bavljenja cestovnim biciklizmom. Nakon toga, nakon karijere, našao sam se u trenerskim vodama, završio obrazovanje za trenera i trenutno sam trener i izbornik biciklističke cestovne reprezentacije te trener u klubu gdje se bavimo promocijom i razvojom cestovnog biciklizma i kulture sporta u klubu škole biciklizma Zagreb. Tako da sve skupa nekih cca 20, sad već i 6. godina aktivnog bavljenja sportsko-natjecateljskim biciklizmom. Biciklizam promoviram od uvijek jer to je strast koju želim prenijeti drugima, želim da drugi osjete ono što mi osjetimo koji to koristimo, tu slobodu, radost, veselje. U sportskom je to ponekad i malo više patnje i muke, ali koju više odradi dobije još veće zadovoljstvo i radost. Sjećam se vremena kad smo znali svakog kog bi sreli na cesti, znači to bi bili rijetki biciklisti. Proteklih 10 godina bilježimo porast gdje vidimo sve, od djece do odraslih, do rekreativaca, početnika, naprednih, širi se u svim segmentima, a najveća radost vidje da su djeca ponovno na biciklima. I to vjerujem da se svi ste vidjeli, svjedočili što po kvartovima, što recimo po Jarunu. Mislim, nema gdje se ne pojavljuju djeca ponovno na biciklu. Za sve koji još nisu isprobali čari bicikla, probajte, nećete požaliti. Savjet za početak, nemojte krenuti prejako, krenite polako, kilometar, 2, 5, 10. Vidjet ćete, provući će se u vama određena strast koja će vas tjerati nekad i više i budite jedni od ovih koji iskorištavaju i uživaju u svim dobrobitima koje biciklizam pruža.